Zbog toga očekujem naravno od svih vas, ali i od svih Slavonki i Slavonaca da 8. studenog izađu na izbore i da biraju mudro, da biraju pametno, da biraju svoje i da biraju domaće. Ana Marija je jedna od vas, ona je bila uz vas onda kad je i vama ovdje u Semeljcima trebalo. Ja vjerujem da ćete vi 8. studenog biti uz nju, zbog toga što će ona biti vaš glas u Hrvatskom saboru, a ja smatram da se vaš glas treba čuti, da vaš glas se treba čuti i da bude konstruktivan i da vaš glas treba doprijeti do onih koji donose odluke i da taj vaš glas treba imati utjecaj. Ja vjerujem da kad ona postane zastupnica i kad ćemo imati svoju hrvatsku vladu i ovi moji mnogobrojni projekti koje sam uspješno provela u Europskom parlamentu će se moći onda provoditi i u Hrvatskoj na dobrobit hrvatskog naroda, jer je hrvatski narod zaslužio imati bolju vlast i zaslužio je živjeti bolje. To je moguće ako 8. studenog zaokružite HSS, glasajte za Anu Mariju na listi broj 3, na mjestu broj 7, jer broj 7 je savršen za nas sve koji vjerujemo u Boga, a mi HSS-ovci vjerujemo u Boga i zato smo opstali 110 godina. Živjeli!